Pratite Dnevnik, ja sam Adisa Dedić-Kološ, ovo su vijesti dana. U Rakitnom posljednji oproštaj od tragično stradalih mladića i djevojaka. Migranti i dalje na Lipi odbijaju hranu, Ujić tvrdi početak rada Lipe za 120 dana. Sud Bosne i Hercegovine potvrdio optužnicu u predmetu respiratori. Različiti stavovi BH zvaničnika o rokovima nabavke vakcina. Posljednji oproštaj od tragično stradalih mladića i djevojaka u Rakitnom. Od kobne novogodišnje noći za ovu tragediju nema riječi utjehe, samo ogromna tišina, tuga i molitve. Dan u kojem je 6 mladih života ispraćeno na posljednji počinak u Federaciji Bosne i Hercegovine je proglašen danom žalosti. Osam bijelih križeva, magle pogled. Uz obitelj, rodbina, prijatelji i cijela Hercegovina se danas oprostila od 6 tragično preminulih djevojaka i mladića. More ljudi na ispraćaju, na licima tuga i nevjerica. Strašno, ne ponovilo se ni na nivou države, ni cijelog svijeta. Ovo je strašno i nezapamćeno. Užasno. Nema riječi. Grozno se osjećam. Puno je osoba, mladi ljudi, gubimo vječiti, nemam šta više reći. Ne postoje riječi utjehe i riječi koje mogu dočarati patnju i bol roditelja u trenucima kad izgube dijete. I jedina riječ koja nije suvišna je molitva i koja može dati snagu novog početka, kazao je mostarsko-duvanjski biskup Petar Palić. Neizreciva bol obitelji, 1000 nada koje danas pokapamo, more tuge i suza, pokvareni planovi, izgubljena budućnost, stvarno suosjećanje tolikih ljudi, ne samo ovdje u ovim okolnim mjestima, niti samo u Hercegovini, nego puno šire. Svi mi danas ovdje okupljeni osjećamo svoju nemoć. Pokušavamo pronaći riječi koje su sposobne izreći bol. I ostajemo nijemi. Ova nezapamćena tragedija u kojoj je živote izgubilo 8 mladih ljudi prevazilazi ne samo općinu Posušje, nego i cijelu Bosnu i Hercegovinu, kazao je federalni premijer Fadil Novalić. Došli smo danas ovdje da se poklonimo ovim ljudima koji su prerano nas napustili. Došli smo ovdje i da izrazimo iskrenu sućut porodicama, roditeljima, braći i sestrama ovih umrli, a istovremeno i da izrazimo izraze sućuti svim Posušacima. Mada ova nesreća prevazilazi daleko grad Posušje, ona je nesreća za cijelu federaciju, za Bosnu, ja bih rekao za cijeli svijet. Podsjetimo, jučer je sahranjeno 2 od ukupno 8 mladih koji su tragično stradali čekajući novu godinu u vikendici kod Posušja, najvjerojatnije uslijed gušenja plinom. Točan uzrok smrti će pokazati rezultat toksikološkog nalaza koji se čeka. Četvrti je dan kako migranti u Lipi odbijaju hranu koju im dijeli Crveni križ. U šatore koje su postavile oružane snage Bosne i Hercegovine još uvijek nisu ubačeni kreveti, tako da migranti u njima nisu proveli noć. Uz to sinoć u kasnim večernjim satima u Cazinskoj ulici u Bihaću nožem je izboden državljanin Bosne i Hercegovine. Privedene su 3 osobe koje su državljani Maroka, 2 muškarca i 1 žena. Situacija u Unsko-sanskom kantonu kada je riječ o migrantskoj krizi i dalje je teška. Ovo mjesto nije prikladno ni za privremeni boravak. Sada dobijamo šatore opet za privremeni boravak. Nas 1000 je ovdje bez ikakvog skloništa, a vani je zima. Kako da nas ti šatori zaštite? Pogledajte okolo, da li je ovo mjesto za ljude? Ja mislim da nije, pa svugdje u svijetu i na drugim mjestima i bolje uslove imaju i životinje nego što mi imamo ovdje. Radit ćemo, razgovarat ćemo, ne možemo staviti ljude i volontere i sve nas u kritično stanje, nema zbog bezbjednosti samih volontera i policije koja je tu 24 sata.
Pravljenje i početak rada privremenog prihvatnog centra Lipa kod Bihaća očekuje se u narednih 120 dana, rekao je direktor službe za poslove sa strancima Slobodan Ujić. Do tada će migranti koji se nalaze na ovom području biti smješteni u improviziranom kampu od vojnih šatora. Ujić je ukazao na veliki problem, a to je da su migranti trenutno bez struje i vode. Na jučerašnjem sastanku, na kojem je prisustvovao sa predstavnicima grada Bihaća i Unsko-Savskog kantona, ministrom sigurnosti Bosne i Hercegovine, kao i međunarodnih organizacija i oružanih snaga Bosne i Hercegovine, dogovoren je memorandum o saradnji kako bi se pomoglo u rješavanju migrantske krize. O tome je danas izvijestio i šefa delegacije Evropske unije i specijalnog predstavnika Evropske unije u Bosni i Hercegovini, Johana Sattlera. Ovo je improvizovani kamp od vojnih šatora, oni će biti tu premješteni narednih, znači, 3 do 4 mjeseca. Toliko će trebati i Elektrokrajine, Elektrodistribuciji Bosne i Hercegovine da dovede onaj trajnu struju za privremeni prihvatni centar za koji je donijeta odluka od Saveta ministara, znači, i znači narednih 120 dana da očekujemo, znači, pravljenje, odnosno početak rada privremenog prihvatnog centra Lipa, koji će moći da primi sve te emigrante koji su trenutno na otvorenom i koji trenutno, znači, ne zaslužuju ovakav tretman kakav imaju. U neposrednoj blizini autobuske stanice u Tuzli pronađen je migrant sa ubodnom ranom. Njega je nepoznatim predmetom najvjerovatnije, prema navodima policije, povrijedio drugi migrant za kojim policija traga. Povrijeđeni migrant je prevezen u Univerzitetski klinički centar u Tuzli, gdje su mu konstatirane teške tjelesne povrede. Sud Bosne i Hercegovine potvrdio je optužnicu protiv premijera Federacije Bosne i Hercegovine Fadila Novalića i ostalih u predmetu respiratori za udruživanje radi zloupotrebe položaja, primanja nagrade za trgovinu utjecajem, pranja novca i krivotvorenje isprava. Potvrdila je ovu informaciju za BHRT Vasvija Vidović, braniteljica optuženog Novalića. Optužnicom se osim Novalića terete Fahrudin Solak, suspendirani direktor Federalne uprave civilne zaštite, pravno lice Srebrena Malina i direktor ove firme Fikret Hođić, te Jelka Miličević, zamjenica premijera Federacije i federalna ministrica financija. Ranije je tužilaštvo saopćilo da im se na teret stavlja počinjenje krivičnih djela u vezi sa nabavkom 100 respiratora u vrijednosti višoj od 10 miliona maraka. U posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini koronavirus je potvrđen kod 183 osobe. Prijavljeno je 48 smrtnih slučajeva, 37 u Federaciji Bosne i Hercegovine, u Republici Srpskoj 9 i 2 u Brčko distriktu. Ukupno oporavljenih osoba u našoj zemlji je 78.882. Građani Bosne i Hercegovine će vakcine protiv koronavirusa dobiti u planiranom roku, odnosno do kraja prvog kvartala tekuće godine. Poručio je to predsjedavajući Vijeća ministara Zoran Tegeltija. Istovremeno, zbog nabavke vakcina, član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić poziva na odgovornost. Za to vrijeme nadležne zdravstvene ustanove u našoj zemlji poručuju da će sigurni ulazak u proces imunizacije ovisiti o epidemiološkoj situaciji koja je trenutno nešto povoljnija. Vakcine ćemo dobiti u rokovima koji su planirani, a obezbjeđena su i sredstva za 20% populacije, poručuje predsjedavajući Savjeta ministara Bosne i Hercegovine Zoran Tegeltija. Mi ćemo nastaviti s procesom nabave cjepiva do ukupnog broja koji je potrebi da se ljudi cijepe. Procjena je da se između 50 i 60% stanovništva treba cijepiti kako bi se ta pošast koja nas muči stavila pod kontrolu. Da budemo vrlo jasni, građani Bosne i Hercegovine dobit će cjepiva koja budu dobili i drugi građani u Europskoj uniji, jer birat ćemo najsigurnije kanale nabave, a mi mislimo da je to u suradnji sa Europskom unijom. S druge strane, član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić smatra proces nabavke vakcina zamršenim, te traži odgovornost Savjeta ministara i Ministarstva civilnih poslova Bosne i Hercegovine. Potpuno neusuglašeni stavovi predsjedatelja Vijeća ministara i Ministarstva civilnih poslova, pri čemu predsjedatelj tvrdi da će građani BiH dobiti cjepiva u rokovima koji su planirani za građane Europske unije, a iz Ministarstva civilnih poslova tvrde da uopće ne mogu potvrditi nikakav datum prijama, upućuju na potpunu konfuziju i neodgovornost. Iz Ministarstva civilnih poslova Bosne i Hercegovine odbacuju navode o nekoordinaciji.
Uzimajući u obzir navedene činjenice, ni u kojem slučaju ne stoje primjedbe o nedostatku koordinacije i komunikacije u ovom izuzetno značajnom trenutku za sve stanovnike BiH. Poštujući zakonske propise, nabava lijekova i cjepiva je u nadležnosti entiteta, te Ministarstvo civilnih poslova ne donosi samostalno odluke. Iz Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske tvrde, uskoro očekuju nabavku vakcina. Mi očekujemo krajem februara mjeseca kada govorimo o ruskoj vakcini, a kada govorimo o Gaviju, odnosno Covax segmentu, nju po njihovim obavezama i po njihovim izjašnjenjima u roku prvih šest mjeseci ove godine, znači 2021. očekujemo isporuku cjelokupne količine onih 20% populacije koje je neophodno vakcinisati. I dok BH građani čekaju na vakcine, stižu i upozorenja stručnjaka. U period imunizacije ući će se bezbjednije ukoliko se održi stabilna epidemiološka slika. A razlog nešto povoljnije epidemiološke slike upravo je poštovanje mjera. Ove mjere koje se produžavaju do sad su bile funkcionalne, ali upravo zbog toga što su građani to prihvatali. Međutim, ja sad bojim se da i građanstvo da je malo došlo do nekog zasićenja, da su na to utjecali i ove sada vrlo loše odluke što se tiče vakcinacije. Mjere koje su na snazi u Republici Srpskoj za sada daju pozitivne rezultate, te zbog toga, naglašavaju nadležni, ne razmišljaju o uvođenju novih mjera. Ali stručnjaci upozoravaju, nije vrijeme za opuštanje. U Velikoj Britaniji je uveden potpuni lockdown. Tu mjeru je objavio britanski premijer u obraćanju naciji, a nakon što je u zemlji zabilježen rekordan broj novozaraženih koronavirusom, i Njemačka ostaje zaključana do kraja mjeseca, dok je Austrija produžila mjere zabrane do 24. januara. Na snazi ostaje i zabrana za putnike iz gotovo svih zemalja. Veći dio zemlje je već pod ekstremnim mjerama, ali to nije dovoljno jer koronavirus i njegov novi mutirani soj ne stišavaju, kazao je britanski premijer objavljujući potpuni lockdown za Englesku. Zabranjen je izlazak osim ako to nije nužno. Dok vam se obraćam, naše su bolnice pod većim pritiskom COVID-a nego bilo kada od početka pandemije. Samo u Engleskoj broj pacijenata povećao se za gotovo trećinu u 7 dana na 27.000. Taj broj je veći za 40% od prvog vrhunca u aprilu. U Engleskoj stoga moramo ući u lockdown. Odluku o potpunom zatvaranju ranije su donijele vlasti Škotske. Mogu potvrditi da smo donijeli odluku da podnesemo zakonski okvir za zahtjev da od večeras do kraja januara ostanemo kod kuće osim u osnovne svrhe. Ovo je slično zaključavanju u martu prošle godine. U Velikoj Britaniji je u međuvremenu počela vakcinacija COVID Shield vakcinom, koju su zajednički razvili farmaceutska kompanija AstraZeneca i Univerzitet Oxford. Osigurano je 100 miliona doza ove vakcine. To je druga vakcina koja je dostupna Britancima osim Pfizerove. Mnogo je jednostavnija za distribuciju i ne zahtjeva ekstremno niske temperature za skladištenje. Prvu dozu primio je 82-godišnji Brian Pinker iz visokorizične grupe i dugogodišnji pacijent na dijalizi. Vakcina za mene znači sve. To je jedini način da se vratim u normalan život. Ovaj virus je užasan. Veoma sam zadovoljan što sam dobio vakcinu protiv koronavirusa i ponosan sam što je napravljena baš u Oxfordu. I Austrija je produžila mjere zabrane do 24. januara, dok je njemačka vlada donijela odluku da ta zemlja bude zaključana do kraja ovog mjeseca. Nestrpljenje je veliko i mnogo je pitanja koja ljudi s pravom postavljaju. Neke stvari se mogu i bit će poboljšane. U tom smislu mjere jesu donesene. One će biti predmet i sutrašnje rasprave vlade i pokrajinskih premijera. U međuvremenu novi soj koronavirusa prijavile su Grčka i Austrija. Ovaj mutirani soj, višestruko brže prenosiv, do sada je otkriven u najmanje 37 zemalja svijeta. Ostanite s nama i u nastavku dnevnika i još saznajte. Vanpretresno vijeće suda BiH odbilo optužnicu protiv Mehmedagića, Cikotića i Druškića. Kostajnicu potresao još jedan zemljotres, šteta u ovom mjestu veća od godišnjeg budžeta. Izvršni odbor Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine nije izabrao novog selektora.
Osnivač Wikileaksa Julian Assange neće biti izručen Sjedinjenim američkim državama po optužnici da je špijun, saopćila je britanska sutkinja. Ona je objasnila da bi to bila represivna mjera zbog njegovog mentalnog stanja. Rekla je da bi Assange najvjerovatnije izvršio samoubistvo ako bi bio poslan u Sjedinjene američke države. Američka vlada je saopćila da će se žaliti na presudu. Meksički predsjednik Andres Manuel López Obrador izjavio je da bi njegova zemlja mogla dati politički azil Assangeu ukoliko London pristane da ga pusti na slobodu. Nakon 10 stravičnih godina, kakav trenutak i tračak nade za početak nove godine i nadamo se nove ere. To je pobjeda za Juliana Assangea. Moramo biti i oprezni, jer to nije nužno pobjeda i novinarstva. Međunarodna agencija za atomsku energiju potvrdila je u svom izvještaju da je u Iranu pokrenut viši nivo procesa obogaćivanja urana. Taj nivo je viši od dosadašnje koji se odvija u okvirima sporazuma sa svjetskim silama iz 2015. godine. Na ovaj izvještaj reagirao je Izrael. Premijer te zemlje Benjamin Netanjahu je kazao da Izrael neće nikada dopustiti Iranu da razvije nuklearno oružje. Teheran je počeo kršiti odredbe sporazuma od trenutka kada su se iz njega nakon odluke američkog predsjednika Donalda Trumpa povukle Sjedinjene Američke Države. Vanpretresno vijeće suda Bosne i Hercegovine donijelo je rješenje kojim se odbija optužnica tužilaštva Bosne i Hercegovine podnesena protiv Osmana Mehmedagića, Selme Cikotića i Muriza Druškića zbog krivičnog djela zloupotreba položaja ili ovlaštenja. Vijeće je u potpunosti prihvatilo argumentaciju iz prvostepenog rješenja te u postupku po žalbi još jednom propitujući navode tužilaštva Bosne i Hercegovine utvrdilo da je zaključak o nepostojanju osnovane sumnje u potpunosti ispravan. U saopćenju se između ostalog navodi da zbog sve učestalih pokušaja narušavanja integriteta sudija i suda Bosne i Hercegovine, sud poziva relevantne međunarodne institucije da izvrše monitoring u ovom predmetu i ostvare uvid u sudski dio spisa s ciljem informiranja o radu suda u ovom kao i u ostalim predmetima. Nakon što je Centralna izborna komisija utvrdila rezultate lokalnih izbora za grad Mostar, neke od stranaka već su počele pisati žalbe. Najviše mandata osvojili su HDZ BiH i Koalicija za Mostar, a u gradsko vijeće ulazi 35 vijećnika sa 5 lista. HDZ u Bosni i Hercegovini pripalo je najviše mandata, 13. Koalicija za Mostar daće 12 vijećnika, dok će BiH blok predstavljati njih 6. Hrvatska republikanska stranka imat će 3 vijećnika, a koalicija ostajte ovdje jednog. Klub Hrvata bit će sastavljen od 15 vijećnika iz 3 stranke, 14 vijećnika iz 5 stranaka brojat će klub Bošnjaka, dok će klub Srba imati 4 vijećnika iz 3 politička subjekta. U vijeću će sudjelovati i 2 vijećnika iz kluba ostalih. Iz SDP-a i HDZ-a ipak najavljuju žalbe i smatraju kako ovi rezultati nisu konačni. Mi imamo dojam da cijeli proces nije tekao u skladu sa zakonom i da su se dešavale brojne manipulacije i u Starom gradu našem partneru Prvoj Mostarskoj partiji koja je na tom gradskom području izašla sama na izbore su falila 2 glasa za osvajanje mandata. Smatramo da su oni osvojili mnogo više glasova, ali da se malverzacijama, pogotovo u COVID timu, da su se dešavale neregularnosti. U HDZ-u smatraju kako su jedan mandat u izbornoj jedinici Jug izgubili zbog izborne prevare, zbog čega su pokrenuli tužbu pred nadležnim tužiteljstvom. Kad tužiteljstvo provede istražne radnje, okonča tu istragu, podigne eventualno kaznene prijave ili dobije bilo kakav epilog unutar tih institucija, Središnje izborno povjerenstvo ocijeni da je to utjecalo na izborni rezultat, taj mandat se mora oduzeti SDA-u i dodijeliti HDZ-u BiH. Kad će to biti, ključno je pitanje. Nitko od predstavnika koalicije za Mostar danas nije htio pred kamere, ali neslužbeno doznajemo kako će se SBB žaliti zbog određenih nepravilnosti. Po izbornom zakonu svi rezultati moraju biti potvrđeni do 20. siječnja, a po statutu konstituirajuća sjednica vijeća mora biti održana u roku od 14 dana. Pitali smo buduće vijećnike koji će biti prioriteti. Treba konstituiranje vijeća da završimo, da se izaberu predsjednik do predsjednici, klubovi, gradonačelnik i da bi vijeće moglo i moralo početi sa radom sa svim onim točkama koje čekaju već
8 godina. Moramo razgovarati sa svima, ne može se vlast napraviti bilo kakva u korist grada Mostara ako svi koji su dobili mandate ne budu participirali u njoj u korist grada Mostara. Unatoč objavi rezultata, situacija u Mostaru još uvijek nije do kraja jasna. Nijedan subjekt nema potreban broj vijećnika za dvotrećinsku većinu od 24 ruke, te će do uspostave vlasti doći kroz neku od mogućih matematičkih koalicija. Gradsko vijeće će nakon uspostave izabrati gradonačelnika. Najčešće se spominju Mario Kordić iz HDZ-a koji je osvojio 13.780, Zlatko Guzin iz koalicije za Mostar sa 12.532 glasa te Irma Baralija iz naše stranke. Kostajnicu je jutros potresao još jedan zemljotres jačine 4,5 stepeni. To je uzrokovalo dodatnu štetu u ovoj općini nakon prethodnog koji je ostavio razorne posljedice. Danas je ponovno pregledano 80 objekata kod kojih su prijavljena najveća oštećenja. Od toga je 45 za rušenje, 9 za djelimično rušenje i 20 za sanaciju. Prema prvim procjenama šteta zbog zemljotresa je veća od iznosa godišnjeg budžeta ove siromašne općine. Jutro smo imali još jedan potres od 4,5. Ono što ja mogu reći, treba nam crijepa, treba nam građe, treba nam sitne cigle. Dalje ne znam trenutno šta nam zapravo treba, osim tog što je prioritetno. Troje djece i jedna punoljetna osoba povrijeđeni su prilikom upotrebe pirotehničkih sredstava tokom novogodišnjih praznika, saopćeno je iz Ministarstva unutarnjih poslova Republike Srpske, čija je akcija pod nazivom Petarde nisu igračke u toku. Koalicione partije na vlasti spremaju se za inicijativu kojom bi se, kao u susjednoj Hrvatskoj, zabranila upotreba petardi i zaštitile najranjivije kategorije stanovništva. Dječak rođen 2009. godine povrijeđen je tokom novogodišnjih praznika prilikom upotrebe pirotehničkih sredstava u Bijeljini. Prebačen je iz lokalne bolnice u UKC Republike Srpske gdje je operisan i hospitalizovan. Pacijentu je izvršena amputacija palca, kaži prsta i trećeg prsta desne ruke, a prisutna su i oštećenja četvrtog i petog prsta kao i veliki defekti na šaci desne ruke. Zdravstveno stanje povrijeđenog dječaka iz bijeljinskog naselja Pučile je stabilno, ali će do daljnjeg ostati u UKC-u na daljem praćenju i liječenju. Policija apeluje na roditelje da djecu upoznaju sa mogućim posljedicama nestručne upotrebe pirotehničkih sredstava, ističući da ne postoji bezopasna pirotehnika. Apeli, sudeći po broju ispucanih petardi i incidenata tokom praznika, ostaju mrtvo slovo na papiru. Društvo stoga daje podršku hrvatskim zakonima za koji će ubrzo petarde postati prošlost. Nisu one baš za malu djecu, pa čak ni za odrasle, svi već fušare u svemu pa i u tome i sve više vidite na vijestima i čujete, eksplodiralo ovako onako. Nisam mogla za novu godinu živjeti od petardi u zgradi. Malo smo se zgalavili na tu djecu, oni su pobjegli da bi nakon nekih 10 metara ponovo počeli bacati. Potrebu za slavljem koje izražavamo agresivnim ponašanjem, a osjećaj sreće i zadovoljstva kompenziramo na destruktivan način, je nešto što traje stotinama godina, a što se može prekinuti samo zakonom, smatra psihijatar Aleksandar Milić. Cilj je, kako kaže, zaštititi djecu starije, osjetljivije kategorije. Težimo da imamo kupce, a kupac je potrošač i upravo to ide potrošačima koji najmanje mogu da razmišljaju o posljedicama, a to su djeca, to su tinejdžeri. Osim Hrvatske, zabranu korišćenja petardi ranije su usvojile Austrija, Njemačka, Holandija, Švedska, Švajcarska i mnoge druge zemlje. Iz Narodne skupštine Republike Srpske najavljaju sličnu mogućnost. Nije to nešto što se ne može izvršiti i ukoliko postoji inicijativa građana ili sama politička volja, to je moguće uraditi i već možda sljedeću ovu novogodišnju božićnu sezonu kada se najviše koristi pirotehnička sredstva da imamo zabranu korištenja ovih sredstava. Prema zakonu o prekršaju, kazna za lica koja upotrebljavaju petarde na javnom mjestu je od 300 do 900 konvertibilnih maraka.
Vijesti iz sporta u nastavku. Rukometna reprezentacija Bosne i Hercegovine otputovala je u Estoniju na susret kvalifikacija za naredno evropsko prvenstvo. Najbolje BH rukometaše očekuje dvomeč sa ovom selekcijom, prvo u srijedu u Estoniji, a onda u nedjelju u Bugojnu. Oba meča BH T1 će direktno prenositi. A današnja sjednica izvršnog odbora Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine je prekinuta i ponovno nije izabran novi selektor reprezentacije. Naime, Komisija za izbor selektora je prije sjednice izvršnog odbora odabrala i Vajla Peteva kao kandidata koji je predložen izvršnom odboru na glasanje. Ipak, izvršni odbor nije dvotrećinskom većinom usvojio prijedlog komisije, pa bi na novoj sjednici trebali znati ko će naslijediti Duška Bajevića. Na njoj će biti potrebna natpolovična većina glasova prisutnih delegata. Do početka kvalifikacija za svjetsko prvenstvo preostala su samo dva mjeseca i ovakva situacija sigurno ne odgovara reprezentaciji. I toliko u Dnevniku, laku noć uz podsjećanje na vijesti dana. U Rakitnom posljednji oproštaj od tragično stradalih mladića i djevojaka. Migranti i dalje na Lipi odbijaju hranu, Ujić tvrdi početak rada Lipe za 120 dana. Sud Bosne i Hercegovine potvrdio optužnicu u predmetu respiratori. Različiti stavovi BH zvaničnika o rokovima nabavke vakcina.